Hrvatska tradicijska kultura u Mađarskoj je vrlo bogata i šarolika. U kategoriju tradicijske kulture spada i plesni ansambl Tanac iz Pečuha, koji je prošle godine proslavio svoj 30. rođendan. Identitet ansambla srastao je s identitetom Hrvata u Mađarskoj, posebice s bošnjačkim Hrvatima u okolici Pečuha. Priča koja je krenula 1988. godine traje i danas, a članovi ansambla su stvorili cjelovit opus plesova, pjesama i običaja koji je postao prepoznat ne samo u Mađarskoj, nego i izvan nje. Vidjeli smo mi na balovima i u selima, to znači u Semeju, u Udvaru, u Martincima, nešto više. Drugi koraci, onda drugi način igranja i tako, nove pjesme smo čuli i tako. I onda izmislili smo da dobro bi bilo nešto činiti, nešto stvarati, što je naša ideja. Naša ideja je bila jako jednostavna, samo izvorni folklor. Izvorni folklor Hrvata u Mađarskoj. To je bilo glavni i najveći cilj. Većina tih osnivača potječe, možemo reći, iz Pečuha, odnosno iz okolnih bošnjačkih hrvatskih naselja. Ti mladi ljudi prethodno su se bavili folklorom ili onda su se tek uključili u rad plesnog ansambla? Pa mislim, skoro svi su plesali prije u školi, onda mislim u ansamblu, u seoskim ansamblima i tako. Pa oni su imali iskustva. Također su među osnivačima bili i iskusni svirači. Dakle, bez njihove podrške niste mogli ne biste mogli otpočeti taj rad, ako se ne varam. Da, stvarno tako je, jer tadašnji orkestar je bio orkestar Antuša Vizina i Antuš osobno veliki sakupljač i svirač i zaljubljenik za folklor i tako dalje. I oni kao Vizin orkestar su rekli da u redu, mi ćemo pratiti vas i ajde, nek radimo. I onda kreće i plesačnice i kreće sve nastupi i tako. Potkraj 80. godina prošloga stoljeća u naseljima već nije bio toliko popularan ples među mladima. Zbog toga je utemeljiteljima novog ansambla bio prvenstveni cilj sačuvati izvorni folklor koji ima u sebi toliko ljepota i vrijednosti što bi bilo šteta prepustiti zaboravu. Tako je razmišljala i Andreja Pojak, koja je bila među prvim plesačicama u ansamblu, odnosno Vesna Velin, koja se malo kasnije učlanila u društvo. A tu je bio i Franjo Dervar Kume, koji je kao svirač u orkestru Vizin pratio rad ansambla od samih početaka. Ja sam plesala već u gimnaziji, ja sam ljubiteljica folklora, muzike i plesa i kad sam čula ovu vijest da u Pečuhu u našem studentskom domu počinje nešto novo, onda sam se ja javila. Davno je to bilo prije 30 godina
Imala sam toliko godina kao moja mala kćerka, sada 22 godine i jako sam se radovala da mogu biti članica ovog novog ansambla. Možeš biti sretna jer zapravo i tvoj suprug je u društvu, a isto tako i tvoja djeca su plesala, odnosno tvoja kćerka još i trenutno je aktivna u društvu. Uspjela si predati, evo zapravo sljedećoj generaciji ono što si ti zavoljela i u čemu si ti našla svoj uspjeh. Da, ja sam jako sretna i ponosna na to. Ja sam zarazila, tako možemo reći, cijelu obitelj s tim i jako me veseli da i moja kćerka, ona je počela prvo plesati, a moj sin prvo nije stao, mogu reći, a malo kasnije kad nas je vidio na bini, svoje roditelje, da plešemo, da pjevamo i što to znači, i onda je i on stao i plesao. Ja nisam bila ona koja je bila utemeljiteljica ovog ansambla, ali odmah nakon 2-3 godine sam stupila u taj folklorni ansambl. Znači 91. rujna u podmlatku, tako reći, a 92. u siječnju, odmah već u velikoj grupi. To znači da 27 godina sam, od 30 godina, 27 godina sam provela i provodim još uvijek ovdje u Kudu Tanac. To je dosta velika odgovornost, pogotovo prema onim ljudima koji dolaze nakon nas. Za 27 godina ja sam zapravo ostala ovdje i nisam ostavila nikad Kud. K meni su se, tako reći, priključili. Možda zato nije ni toliko čudno ili ružno, a nek je čudno više to, da ima jako mladih, od kojih sam ja duplo starija, ali smo uvijek zajedno i zato sam vjerojatno i tu i ostala. Odgovornost je u tome da kako ćeš predati sve ono što si ti naučio, recimo 92. godine, što ćeš predati, da li si primjer, nisi primjer, pokušat ćeš sve dati od sebe i prema Kudu i prema članicama. Tijekom ovih godina, ako gledam, zapravo, ne da se hvalim, ali sam izrasla u neku ruku kao voditeljica djevojaka, jer ipak sam kao najstarija ovdje i zato je ta odgovornost još veća. Ja se nadam da nisam nikog iznevjerila s tim i da sam mogla biti u neku ruku jedan pozitivan primjer. Sad ja svakako mislim u životu Kuda. Ja volim svirati. To sam se naučio u mojim selu u Gornjim Martincima. Tamo sam bio isto u Martinačkim Kudu, Baranja skoro 10 godina. Dobro društvo kao orkestar i mislim, ne samo zbog sviranja, nego zbog društva je to bilo. I dan danas mislim da društvo treba da se slaže. Oni koji su se tada okupili imali su veliko srce i poštenje prema svojim starima, prema starim običajima. Slažeš se s tim? Da, tako sam ja isto
I mislim da i ova djeca u onim vremenima i dan danas vidimo da ne samo naši ljudi, naše djece imamo i Mađare i koje iz druge manjine vole našu kulturu. Mislim, to je važno. Uvijek kažemo mladima da važno je da naša kultura nek ostane, ne prestane. Malo nas ima, ali ako neće ostati, nije da samo jezik, nek treba i ples, sviranje, pjevanje i društvo treba da idemo i, kako sam rekao, isto i u balove, jer s tog smo sve više, sve boji. To, tako. Nakon nekoliko godina mukotrpnog rada, polako su se rodili i prvi značajniji rezultati. Sudjelovanje na brojnim festivalima i natjecanjima, turneje po cijeloj Europi i izvan nje, odlikovanja i priznanja, sve navedeno je osnažilo zajednicu koja se sastojala većinom od mladih Hrvata i Hrvatica, a uspjesi koji su pratili rad plesača podigli su rejting cijelog ansambla. Jedan od najvećih uspjeha je postignut 1993. godine kada je grupa sudjelovala u finalu natjecanja Tko što zna. Sjećam se da kad smo bili u polufinalu, onda smo izveli ove bošnjačke igre i tamo je bilo Čikaladislav Matušek. I u finalu smo uspjeli tako da mi smo bili drugi ansambl tamo. Onda smo napravili jedan podmladak. Napravili smo i dječju grupu u Salanti i onda još smo imali ovu školu, to nedejsku školu u Kukinju i tako da. Stvarno ovaj uspjeh malo podigao nas. Treba se zahvaliti i odati počast onima koji su godinama potpomagali rad umjetničkog ansambla. Pojedinci, udruge, brojni domaći i inozemni stručnjaci te kudovi također su dali svoj doprinos uspjehu. Od njih svakako treba istaći poznatog učitelja i kantora Ladislava Matušeka i još mnoge druge. Više od 20 godina traje suradnja između naša dva kulturno-umjetnička društva, odnosno ansambla. Prvi susret moj s ansamblom je bio na jednoj smotri tradicijskih instrumenata. Kad sam susreo gospodina Vizina Antuša i jednostavno kliknuli smo na prvu, meni se svidjelo jako taj način koliko se oni trude da bi održali i naučili i drugima prenijeli sviranje na tradicijskim instrumentima, da bi svima prenijeli dio tradicije koju su sačuvali.
kulturno-umjetničko društvo Tanac u Hrvatskoj također uživa jako značajan ugled. Jako puno je onih koji bi voljeli vidjeti na svojoj pozornici kud Tanac i jako puno je onih koji su zavidni folklornom ansamblu Broda, kako mi obično uspijevamo doći do te suradnje i ostvarivati tu suradnju. Naravno, nije to uvijek jednostavno, nije to uvijek i lagano, jer znamo šta nas amatere muči, ali ipak kako je dobra volja u pitanju, ako je jedna iskrena i prijateljska suradnja, onda je to sve moguće i ostvarivo. Pete, šeste, sedme, ne mogu točno reći koje godine mene su nazvali, dolaze neki Hrvati iz Mađarske, to su bili Vesna i Joži, žele nešto da čuju, da se sa mnom sretu i tako dalje, sam ja tada postao dosta aktivna osoba koja je kao voditelj folklora i tako dalje i plesač, mislim, u raznim aspektima sam bio uključen u društvo i oni su došli u Tavankut i onda ih je njih zanimalo tada kako mi radimo, šta radimo, ta neka naša suradnja i tada možemo reći da je tada počinje ta suradnja kada Tanac gostuje u Tavankutu 98. 9. Ne mogu točno reći godine, pa su mi gostovali u Pečuhu nekoliko puta. Kasnije mi osnijemo seminar bunjevačkog stvaralaštva, takođe Joži je, da li već na prvom ili drugom, sa nekoliko predstavnika, jednom 3 godine dolazio u Tavankut posjećivati taj seminar, jer tamo su bili drugi predavači, gde je on naravno još više mogao sakupiti informacija ono što ga je zanimalo, jer znamo da je Sava Jožev jedna osoba koja je jako zaljubljenik u tradiciju, ne samo svog kraja gdje je on, nego također ga je posebno zanimalo bunjevački plesovi i bunjevački običaji. Mislim da je Tanac jedan od, mogu bi reći, reprezentanata u Republici Mađarskoj očuvanja hrvatske kulturne baštine, ne samo područja Baranje ili Pečuhu na području Baranje, nego kako Hrvata u Mađarskoj, tako i Hrvata kako u matičnoj domovini, tako i drugih Hrvata u drugim državama, konkretno je u nas u Vojvodini i Republici Srbiji. Gomilu puta čujemo izreku na mladima svijet ostaje, ali nije svejedno što ćemo im predati i što će nositi dalje. U Tanacu su uvijek bili, a i sada su takvi mladi kojima je stalo do očuvanja drevnih običaja, vole biti u društvu i veseliti se s istomišljenicima. Priključio sam se prije 5-6 godina. Moja mama isto plesala u grupi prije, mislim, 10-15 godina. Pa kad smo bili još u osnovnoj školi, rekla da nek probam ples, ovaj drugi put neki. Pa mi se svidao opet poslije, ne znam, prve, druge probe. Onda konačno sam već došao i do većih generacija i plešem s njima. Starija djeca misle da ovo već izumrlo, da ovo već nije, kao bi rekli mladi, nije in. A ja mislim baš super je to da sačuvamo narodne običaje. Da, naučio sam već neke balove ovdje u okolici Pečuha, još i u Bačkoj sam bio isto.
Što bi ti poručio svojim vršnjacima? Je li to dobro biti u ovakvom društvu, plesati, upoznati tradiciju Hrvata u Mađarskoj? Je to super stvar. Pa eto, imam u mom razredu neki koji plešu u drugom ansamblu u Baranji. Isto su rekli da je super ovo pratiti i raditi, sačuvati običaje. Dobra zabava je. Počela sam plesati u Salanti, u Kudi Marici, kada je Robert Takač tamo predavao ples i zahvaljujući njemu sam stigla tu u tanac i tu sam već skoro 15 godina u tanacu. Sad sam već i voditeljica zajedno sa Mirjanom i Robertom i Jožijem dječje skupine. Naporno je jako, ali ja mislim da ko su Hrvati ili Hrvatice u ovom društvu treba da sačuvaju i narodnu nošnju, i kulturu, i plesove, i pjesme, i sve. Dakle, ko drugi, ako ne mi. Kroz protekla 3 desetljeća puno toga se dogodilo, a čovjek se rado i s ponosom prisjeti veselih trenutaka. Brojne nagrade i priznanja potiču članove i daju dodatnu energiju za nastavak onoga što je krenulo prije 30 godina. O tome sanja i voditelj ansambla koji je veći dio svog životnog vijeka posvetio tanacu. Najvažniji plan je opstanak. Još idemo dalje i treba naučiti djecu i napraviti jednu pravu obitelju, što znači da u toj obitelji svi treba da zna da mi smo Hrvati i to je jako veliko blago i to treba sačuvati i biti ponosni.